Budući će ženski košarkaški klub Rod u novoj sezoni imati i dvije muške ekipe u natjecanju, morao se promijeniti i sami naziv kluba. Procedura je trajala određeni period i u klub je došlo rješenje o promjeni imena, odnosno jednog slova u imenu kluba. Danas smo dobili rješenje da smo iz ženskog košarkaškog kluba Brod prešli sa nazivom u košarkaški klub Brod. Tako da, znači, od danas je to i službeno, tako da možemo sada reći da naš novi naziv, odnosno ime, je košarkaški klub Brod iz Slavonskog Broda. Tako će košarkaški klub Brod u novoj sezoni imati kadete koji su 2002. godište i mlađi, te predkadete rođene 2004. godine i mlađe. U te dvije selekcije ukupno je 20 mladih košarkaša koji su s trenerom Rimcem radili gotovo cijelo ljeto. Stanku su imali samo od 1. do 13. kolovoza, dok su osim u dvorani pripreme obavljali na poloju, dok je trčanje bilo u Brodskom vinogorju prema anteni. Idemo natjecanje sa kadetima i sa predkadetima, a isto ćemo tako ići u natjecanje sa mini basketom. Ono što je bitno da su danas izvučene grupe gdje su i naši dečki, znači kadeti i predkadeti. I još smo prijavili jedinstvenu kadetsku ligu, tako da će imati, znači, tri takmičenja i ovaj sustav koji je danas gospodin Wagner nam iznio je zaista dobar i dosta se izašlo susret igračima i klubovima. Službeno je Rimac u košarkaškom klubu Brod od 1. srpnja, dok je on ovog ljeta bio jedan od trenera na međunarodnom kampu u Tuhelju, u kojem je bilo 200 polaznika, koji su došli iz Izraela, Slovenije, Srbije, Bosne i Hercegovine, Austrije, Italije i Hrvatske. Odnedavno je klub dobio i novog kondicijskog trenera Marina Bitunca, dok je tu i fizioterapeut Josip Luketić. Tako Rimac ima sve preduvjete u natjecanju predkadeta i kadeta za ispuniti zadane ciljeve. Natjecat ćemo se, znači, u predkadetima na nivou regije i pokušati biti među prve dvije ekipe. Prijavili smo kadete za jedinstvenu kadetsku ligu koja će se najvjerojatnije igrati turnirski. Znači, bit će jedan turnir. Tu isto, naravno, imamo želju ako dođemo do prvog mjesta igrati kadetsku jedinstvenu ligu, što bi bilo super. Ako ne, nastavit ćemo natjecanje u redovnom kupu regija i pokušati ostvariti što bolji plasman, pa da završimo i na to neko poluzavršnici. Ovo ljeto dva člana kluba bila su na pripremama mlađih reprezentacija Hrvatske. Tako je Malik Nedaje Cvijanović bio na pripremama u Dubrovniku za reprezentaciju do 14 godina, dok je Branimir Stanković bio u onoj do 16 godina starosti, koja je svoje pripreme imala u Velikoj. U kadetima košarkaški klub Rod ima samo dva igrača koji su izlazno 2002. godište, a to su Fabijan Čolak i Branimir Stanković, koji će biti kapetan u novoj sezoni. Kao prvo, čast je biti kapetan ovoj mladoj ekipi. Nadam se da ću ih voditi sad novu sezonu koja će, nadamo se da će biti uspješna. Ljetne pripreme su bile jako zadovoljavajuće, pokazali smo da možemo i očekujemo dobre rezultate na osnovi toga. Sa trenerom Rinci iz Bitunca smo vidjeli već rezultate prošlih godina da su dobri i nadamo se da će tako i nastaviti, da će biti još bolji s nama. Pa očekujemo od ove sezone, naravno, da bude bolja od prošle, da se popravimo i što se tiče individualno, a i timski, da budemo još bolji i složni. Klub je u pregovorima za igranjem Panonske lige za kadete i kadetkinje, a to natjecanje igra se turnirski, te su u njemu klubovi iz Mađarske, Srbije, Hrvatske te Bosne i Hercegovine. U novo prvenstvo u svojoj skupini 1. 22. rujna kreću kadeti Broda, dok tjedan dana kasnije počinje prvenstvo i pred kadetima.